sreća, što je sreća, sada znam, to je svaki susret s njim. Do ideje smo došli tako da smo tražili savršenu lokaciju za Josipu Lisac i mislimo da je upravo Sustipan savršeno mjesto za savršenu Josipu. Organizacija ovakve manifestacije zahtijeva mnogo pažnje i sigurnosnih mjera upravo iz razloga što je Sustipan park šuma i spomenik kulture. Massimo je jedan od rijetkih izvođača koji može stati uz bok s Josipom Lisac, a novim albumom je upravo to i potvrdio. Želja nam je ovim eventom upriličiti nesvakidašnji glazbeni spektakl kakav grad Split i zaslužuje, a nadamo se da će publika to i znati prepoznati. Manifestacija se održava 12. i 13. srpnja u punom jeku turističke sezone, što pridonosi šarolikosti turističke ponude grada Splita. Sve informacije o samoj manifestaciji možete pratiti na www.ritamprodukcija.com, isto tako na Facebook stranicama Sustipanske noći, a i naravno na portalu Split Culture. Ma kakav bio